Namještaj možete projektirati na više načina. Možete izrađivati samostalne komade bez smještanja u prostor, dizajnirati složen prostor na temelju CAD crteža ili iskoristiti jednu od najpraktičnijih mogućnosti EasyForm studija pod nazivom Room. Ova funkcija omogućuje brzo kreiranje i postavljanje ormarića prema dimenzijama prostora. Posebno je korisna pri projektiranju kuhinja nepravilnih oblika ili s arhitektonskim preprekama poput stupova. Nakon što definirate prostor, aplikacija automatski izračunava dimenzije ormarića i konstrukcijskih elemenata kako bi savršeno pristajali. Za korištenje ove funkcije otvorite karticu EFS i Room Properties. Uključite opciju Show Room. Pojavit će se prostorija i možete početi razmještati ormariće unutar nje. Prostorijom upravljate osnovnim svojstvima kao što su širina, visina i dubina. Prostorija može sadržavati do 5 stupova kao prepreke, lijevi kutni stup, desni kutni stup, središnji stup, lijevi stup i desni stup. Za svaki stup podešavate njegove dimenzije, a za središnji, lijevi i desni stup podešavate i njihov položaj unutar prostorije. Za potkrovne prostore možete aktivirati četverostrešni krov odabirom opcije Hip Roof. Time definirate središnju točku krova i podešavate visinu nagiba. Pri planiranju imajte na umu da namještaj uvijek mora biti malo manji od izmjerenog prostora kako bi se omogućila montaža. Dobra praksa je nacrtati prostoriju otprilike 1 cm manjom od stvarnih dimenzija ili prema vašem standardnom zazoru. Tako se Blenderove funkcije poravnanja, snapping, mogu učinkovito koristiti za pozicioniranje ormarića i izračun dimenzija bez pogrešaka. Rezultat će biti savršeno pristajanje pri montaži